braćo i sestre. Radost Bajrama podijelite sa svojom porodicom, sa svojim komšijama i prijateljima. Tuga se smanjuje kada se dijeli, a radost samo povećava. Budite s drugima i uz druge. Posebno se pobrinite da sa našim komšijama, nemuslimanima, podijelite našu radost. To je neslomljivi duh Bosne koji prkosi svakom zlu, mržnji i podjelama. Znajte da njega vrijedi čuvati i za njega se boriti.